Hvaljen Isus i Marija, braće i sestre, i danas se okupljamo ujedinjeni u molitvi kako bismo zajedno čitali Božju riječ, tražili remu svako za sebe, ušli u Božju prisutnost i molili po 5 točaka. Krenimo sa himnom Duhu Svetomu, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Odođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti u grudi što ono stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenac živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj, ispred nas idi, vodi nas da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i ute duha njihova da vjerujemo sve u dilj. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslomu Sinumu sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i uvijeke. Amen. Pročitat ćemo prvo čitanje dijela apostolskih. Iduće se subote gotovo sav grad zgrnu čuti riječ Gospodnju. Kad su Židovi ugledali mnoštvo puni zavisti, psujući, suprotstavljali su se onomu što je Pavao govorio. Na to im Pavao i Barnaba smjelo rekoše: trebalo je da se najprije vama navijesti riječ Božja, ali kad je odbacujete i sami sebe ne smatrate dostojnima života vječnoga, obraćamo se evo poganima. Jer ovako nam je zapovjedio Gospodin, postavih te za svjetlost poganima, da budeš na spasenje do nakraj zemlje. Pogani koji su slušali radovali su se i slavili riječ Gospodnju, te povjerovaše oni koji bijahu određeni za život vječni. Riječ se pa Gospodnja pronese po svojoj onoj pokrajini, ali Židovi potakoše ugledne bogobojazne žene i prvake gradske, te zametnuše progon protiv Pavla i Barnabe, pa ih izbaciše iz svog kraja. Oni pak stresu prašenu snogu protiv njih, pa odu u Ikoni, a učenici su se ispunjali radošću i Duhom Svetim. Riječ Gospodnja. Evo, braće i sestre, pročitajte još koji put prvo čitanje, osluhnite što vama progovara ova riječ. Na koji način se ona odnosi na vašu današnju životnu situaciju. Iduće se subote gotovo sav grad zgrnu čuti riječ Gospodnju. Zamislimo, braće i sestre, da u našoj crkvi dođu takvi propovjednici da je gotovo sav grad zgrnuo se u crkvu. Koliko je to veličanstven prizor bio. Koliko je to divna, radosna vijest koja se širi među ljudima. I to nije pasalo Židovima. Kad su Židovi ugledali mnoštvo puni zavisti, psujući, suprotstavljali su se onomu što je Pavao govorio. Vidimo, nedavno smo čitali ovo isto čitanje i očito je važno da promišljamo upravo o ovome u hodu prema duhovima, prema pedesetnici. Gledajmo, jesmo li mi u zavisti, psujemo li mi na one koji pronose Božju riječ, koji su uspješniji od nas, koji privlače više ljudi, koji su poznatiji od nas, koji su na nekim istaknutijim položajima od nas. I nama se čini da iz naše izranjenosti, da to direktno utječe na našu manju vrijednost. Sebe vidimo manje vrijednima. To je pogled ranjenog djeteta u nama. Braće i sestre, radimo na svojim izranjenostima jer vidimo koliko divnu stvar su radili Pavao i Barnaba i vidimo kako su Židovi reagirali. Pa zato sagledajmo u svoje srce kada ja puna zavisti gledam boljeg i uspješnijeg od sebe. Pogotovo kada gledam puna zavisti na onog ko radi u duhu, ko radi na njivi Božjoj. Tek tu sagledajmo sebe, obuzdajmo sebe. Jednostavno počnemo gledati iz perspektive Boga i tada će nestati ljubomora. Gledajmo da su to samo ljudi koji rade na njivi Božjoj i da mi svi donosimo plodove Bogu. Nama je donijeti Bogu plodove. Radeći uz takvu osobu, ti ćeš donijeti više plodova.
Braće i sestre, naučimo od drugih oko nas, koji nešto znaju bolje, koji imaju možda više vještina, kojima je Bog više dao nekih darova. Učimo, braće i sestre, nemojmo njih podcjenjivati, nemojmo ih ocrniti, nego gledajmo kako ja mogu nešto dobro usvojiti, nešto promijeniti na bolje u svome životu gledajući tu drugu osobu. Biti oplemenjeni drugom osobom, a ne biti u strahu, zavisti i taštini, jer se bojim da ću ja biti ugrožena, moj položaj će biti ugrožen, jer se bojim da će on izgledati ona pametnija od mene, jer se bojim da ću izgubiti ne znam kakvu poziciju, ne znam kakvu moć i bogatstvo, jer me strah. Kada sam u svjetovnome, onda me strah i smrti. Strah me što će biti poslije, jer ne hodam u duhu, ne hodam u Isusu Kristu, u Božjoj volji. Braće i sestre, maknimo se iz te sive zone, prijeđimo u svjetlost. Kaže, ali kad je odbaciše riječ Božju i sami sebe ne smatrate dostojnima života vječnoga. Kad je odbacujete i sami sebe ne smatrate dostojne života vječnoga, obraćaju se evo poganima. Dakle, riječ Božja je ona koju ne smijemo mi odbaciti, jer ako ćemo odbaciti, nećemo sebe smatrati dostojnima života vječnoga. Smatraš li ti sebe dostojnim života vječnoga? Ako nisi sigurno u to, znači da molitveno ne proživljavaš dobro Božju riječ. Jer Božja riječ to govori. Božja riječ govori da ćeš biti spašena samo time što vjeruješ u Isusa Krista, da je Isus Sin Božji. Već si spašen. Dakle, braće i sestre, vjerujmo ovo što čitamo i molitveno proživljavajmo to. Primijenimo je na sebe. Meni osobno čitanje Božje riječi svaki dan, otkrivanje reme, često govori kakav će biti ishod moga današnjeg dana. Znam da ću imati određene susrete. Ova riječ mi točno govori što će se događati u tim susretima. Ova riječ je živa riječ. Ona je proročka. Proročka je bila u Davidovo vrijeme, ona se odnosila na Isusa Krista, ona se odnosi danas na svakoga od nas. Čitajmo Božju riječ i otkrivajmo što nam je danas činiti, na koji način se postaviti prema određenoj stvari, prema određenoj situaciji u kojoj se nalaziš. Pročitaj i shvati koji će biti ishod. Nemojmo se bojati pročitati ako neće biti ishod onako kako se nama sviđa, zato jer je Božja volja da bude upravo tako. Potpuno se podredimo Bogu i Božjoj volji. Prestanimo biti u kontroli. Jer vidimo, kada smo u duhu svjetovnome, u svjetovnom duhu, kada je knez, kada je zli onaj na čijoj smo strani, tada silno želimo znati što će se dogoditi, kako će biti budućnost. Silno želimo imati pod kontrolom svoj život, sve ishode koji su pred nama. Silno smo u strahu smo. A kada smo u Bogu, vidimo da Bog nama proročki progovara kroz ovu riječ. Znači, ne moram ići za ovozemaljskim, čitati horoskope i ići na, ne znam, tarot negdje da mi neko izreče sudbinu. Čitaj Božju riječ i čućeš. Meni osobno se to događa vrlo često. Ne kažem da je svaki dan, ali često mi se događa. Pogotovo oko važnih stvari, da, to se događa. Brate i sestro, preporučam ti, uzmi ovu riječ kao nešto važno, nešto primjenjivo za tebe, za tvoj život. Nemoj je odbaciti, sebe smatraj dostojnom života vječnoga. I upijaj tu riječ svaki dan. Jer je ta riječ ona što donosi život vječni. Zato jer si ti i ja, zato što smo dostojni života vječnoga, mi je čitamo. Jer želim život vječni, želim život u vječnosti, želim živjeti uz Isusa Krista koji će boraviti među nama, želim doživjeti slavu Božju. I to je jedino moguće ako ću čitati Božju riječ, primijeniti je, molitveno je proživljavati. Postavite za svjetlost poganima da budeš na spasenje do na kraj zemlje.
Tebe postavlja Bog za svjetlost svojim bližnjima, poganima, svejedno. Ti si postavljena da budeš svjetlost, jer je Bog udahnuo svoj duh, a on je svjetlost. Jesam li ja svjetlost svojoj okolini, tamo gdje živim, gdje jesam? Jesam li ona koja širi istinu, ljubav, ljepotu, dobrotu, Božju riječ, a ne mogu je širiti ako je ne čitam? Ne mogu nositi svjetlost ako ne čitam Božju riječ, ako ne boravim u Božjem prisustvu. Mogu slučajno negdje nekako kada se potrefi, ali Bog hoće da to nama bude svakodnevica. Postavite za svjetlost poganima. Ako si ti svjetionik, onda nisi svjetionik kad ti se da svjetlit, kad ti se ne da, kad imaš energije ili nemaš. Moraš svjetliti svaku večer, svaki dan. Braćo i sestre, smatrajmo sebe dostojnima života, čitajmo Božju riječ i nosimo svjetlost. Nemojmo ići u ogovaranja, u kontrole, nemojmo ići u nekakve zakulisne igre. Hodajmo u istini, jer je Bog istina, Isus je istina i On će ti donijeti pobjedu na tvome putu. Nebitno je što je ovo zemaljsko, kako je ovo zemaljski pogled na situaciju koja se možda nama događa, koja će nam se događati. Zato jer ono što je u ovozemaljskim osjećajima koje možemo osjećati, živeći prema pravilima svjetovnim, je strah, samovolja, taština. Strah, kontrola, potreba za kontrolom. Hodajmo u svjetlu, hodajmo u bezbrižnosti, hodajmo u istini, ljubavi, ljepoti i dobroti. Uživajmo u životu, stvarno možemo uživati u životu. Ako se prepustimo Bogu, Božje volje, ako uzmemo njegovu remu kao svoje proroštvo, što imam brinuti? Za što se ja trebam grčevito držati? Za ništa, osim za Isusa Krista. Za ništa, braće i sestre. Ako se okreće nekakvo novo poglavlje u tvome životu, Bogu hvala. Nemojmo žaliti za onim što prolazi. Nemojmo strahovati za onim što možemo izgubiti. Nego hodajmo u istini, usklađeni sa glasom Božjim u sebi, usklađeni sa Božjom voljom, usklađeni sa Božjim zakonom i bit će nam dobro. Bog uvijek ima plan, Bog zna gdje ćeš biti najbolje iskorišten u smislu da nosiš svjetlost poganima, da širiš kraljevstvo Božje, da budeš na spasenje do nakraj zemlje. Imali što ljepše, braće i sestre. Slušali su, radovali su se i slavili riječ Gospodnju. Dakle, ako smo u svjetovnome, tada smo u strahu, u samovolji, u taštini, u kontroli, ako smo u svjetovnome. A ako smo u Božjem, onda mi i oni koji slušaju raduju se i slavimo riječ Gospodnju. Onda si u radovanju i slavlju. Zašto? Zato jer si bezbrižan, bezbrižna. Zato što znaš da postoji neko ko te štiti, čuva, vodi. Budi u bezbrižnosti. Neka ti tvoja razina bezbrižnosti, odnosno zabrinutosti, bude znak koliko si u Bogu i u Božje riječi, koliko vjeruješ u Bogu, odnosno koliko nisi. Kaže, zametnuše progon protiv Pavla i Barnabe, pa ih izbaciše iz svoga kraja. Evo, braće i sestre, znamo da ako je tako bilo Barnabi i Pavlu, da će tako biti i svakome od nas. Ne znam zašto bi nas mimo išlo. Tako da reagirajmo poput njih. Dakle, ljudi koji su strahovito u brizi, u samovolji, koji žele provoditi svoju volju, a ne Božju volju, oni će biti protiv nas. Ali Bog ima plan s nama. I što oni čine, braće i sestre? Oni stresu prašenu snagu protiv njih pa odu. Nisu išli u nekakve borbe, nisu se išli suprotstavljati, nisu se išli svađati, nisu išli ogovarati, nisu išli očajavati, nego su oni stresli prašenu snagu protiv njih. Ništa loše nisu rekli protiv njih, samo su stresli prašinu s obuće. Stresi i ti prašinu sa svojih nogu. Stresi prašinu, idi tamo gdje te Gospodin zove. Jer Gospodin daje slobodnu volju tvojoj okolini. Ako neko ne želi Boga i Božje, ako ne želi ono što Bog želi činiti, pa Bog te šalje tamo gdje može s tobom stvarati, kreirati, gdje se može širiti kraljevstvo Božje. Jer ako je negdje
atmosfera ugasla, ako negdje ljudi ne žele prihvatiti, niti ne može se dogoditi nekakav obrat. Dakle, idemo tamo gdje je plodno tlo, gdje nas Gospodin zove. Stresimo prašinu s nogu i nemojmo se uopće na to vraćati, nemojmo biti u nekakvom razočarenju, u tuzi, u odbačenosti, u napuštenosti, u poniženosti. Bog te treba na drugom mjestu. Daj, prihvati okolnost kakva je i čekaj, osluškuj gdje te Bog zove. I kreni tamo. Idi i kreni istog trena. I reci hvalim te Bože. Zašto? Zato što ćemo se ispunjati radošću i Duhom Svetim. Učenici su se ispunjali radošću i Duhom Svetim. Oni koji su slušali, radovali su se i slavili riječ Gospodnju. Dakle, ti, ako sada i misliš da bi htio, da možda imaš i veće kapacitete, da želiš više biti duhovan, više u Bogu i misliš da si dobio to što si dobio, evo ova riječ ti govori da to nije istina. Istina je da ako ćeš govoriti, ako ćeš činiti ono što je Božje, ako ćeš vršiti njegovu volju, ispunjat ćeš se radošću i Duhom Svetim. Znači ti ćeš još više dobiti radosti i Duha Svetoga u sebi. Nije gotovo, braće i sestre, nije ovo što si sada, to je to. Ne, Bog hoće da činiš, da gradiš, da se širiš, razvijaš, da širiš svoje kapacitete. To Bog želi i širit ćeš ih. Ali hodaj u njegovoj volji, nemoj biti u zajedljivosti, u ogovaranju, u zamjeranju, nego jednostavno sluškuj, Bog me negdje drugdje očito želi. Idem tamo gdje me Bog želi i tamo ću biti ispunjena radošću i još ću se puniti Duhom Svetim. Bogu hvala, super, krenimo. I osluškujmo gdje nas Gospodin želi. Sada ćemo pročitati retke iz 98. psalma. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Pobjedu mu pribavi desnica njegova i sveta mišica njegova. Gospodin obznani spasenje svoje pred poganima, pravednost objavi. Spomenu se dobrote i vjernosti prema domu Izraelovu. Svi krajevi svijeta vidješe spasenje Boga našega. Sva zemljo, poklikni Gospodinu, raduj se, kliči i pjevaj. Evo, braće i sestre, u kontekstu prvog čitanja pročitajte još koji put psalam, osluhnite na što vas potiče ova riječ. A poticajan je. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Evo, nastavno na prvo čitanje, ova riječ meni govori, pjevaj Gospodinu pjesmu novu, nešto novo Gospodin za tebe hoće. Na nešto novo te zove. Pjevaj novu pjesmu, jer učini djela čudesna. Jer se čudesno proslavlja kroz tvoj hod, kroz tvoj život. Raduj se, kliči i pjevaj. Pobjedu mu pribavi desnica njegova i sveta mišica njegova. Evo, nastavno na prvo čitanje gdje kaže stresi prašinu sa svojih nogu. Bogu pobjedu pribavi desnica njegova, ne ja. Znači nisam ja ta u kontroli koja će tu ići u nekakvu borbu i koja će sada lupiti šakom u stol i bit će baš onako Božje kako sam ja to zamislila, nego pobjedu Bogu pribavi desnica njegova, sveta mišica njegova. Bog se želi proslaviti. Bog ne želi da ti se proslavljaš svojim mišićima, svojim jezikom, svojom oštroumnošću, mudrošću. Ne, Bog se proslavlja. Ti nosi njegovu riječ. Ti činiš što Bog hoće da ti činiš. Stresi prašinu kada vidiš da imaš svojih neprijatelja, pusti Boga da se on proslavi svojom mišicom. I tada će u tebi, u stvari i u onima koji su oko tebe, rasti vjera, rasti radost. Jer vidiš da se Bog pobrinuo i da Bog pobjeđuje, da je on moćniji od svakoga neprijatelja. Od onih koji se čini da su moćni, Bog je moćniji. To je sigurno. Osvjedoči se, ali tako da prepuštaš da Bog vodi tvoju parnicu. Gospodin obznani spasenje svoje pred poganima, pravednost objavi. Spomenu se dobrote i vjernosti prema domu Izraelovu. Gospodin tebi obznanjuje svoje spasenje kada ti čitaš Božju riječ i kada dohvaćaš svoju remu. Kako će tebi Bog drugačije obznaniti svoje spasenje, svoju riječ, svoju namjeru koju ima s tobom?
Možemo mi čuti Božji glas u sebi, ali nikad ne možemo znati sa potpunom sigurnošću što je i kako je. Pa i proroci su provjeravali. Provjeravali su glas, da li to jest bio stvarno Božji glas ili nije. Kako bi mi sad to tečno mogli razlučiti? Naravno je da ne možemo, naravno je da ćemo se uvijek pitati, ali kroz Božju riječ on ti obznanjuje. Kroz tvoju remu, kroz živu riječ on ti obznanjuje, on ti prorokuje. Spomenu se dobrote i vjernosti prema domu Izraelu. Dakle, i čitajući Božju riječ svaki dan mi se prisjećamo koliko je Bog dobar, koliko je vjeran prema svojima, prema tebi. Pa se ti prisjeti kako je bio dobar i prema tebi u tvojim životnim okolnostima. Sjeti se, brate i sestro. Sjeti se prošlosti. Sjeti se svojih teških trenutaka. Bog je bio dobar i Bog je bio vjeran. Sjeti se kada nismo mi bili okrenuti Gospodinu, a Gospodin je ipak mario, ipak nas je štitio. Bog je uslišao moju molitvu, a da je nisam ni izrekla. On je dobar, on je vjeran. Svi krajevi svijeta vidiše spasenje Boga našega. To je naš cilj. Naš cilj je širiti kraljevstvo Božje. Dakle, svi oni koji su bili u mojem obuhvatu vidješe spasenje Boga našega. I to je ono što tebe treba puniti, radovati. To su plodovi koje ti prinosiš svome Ocu nebeskome. Sva zemlja poklikni Gospodinu. Evo što donosi Božja riječ, širenje Božjeg kraljevstva, da sva zemlja kliče, da se raduje. Raduj se, kliči i pjevaj. Raduj se, kliči i pjevaj. Kada u toj našoj svjetovnoj navezanosti možemo reći raduj se, kliči i pjevaj. U svjetovnoj navezanosti mi smo u strahu da ćemo mi to izgubiti, u taštini, jesam li bolji, mogu li još bolje, mogu li biti bolji od svakoga. U kontroli, u samovolji, svijet mora izgledati ovako kako ja zamišljam. Vidimo koji je to teret, koji je to mrak koji mi nosimo sa sobom. A čitajući Božju riječ, govoreći drugima o radosnoj vijesti, hodajući u Božje riječi, mi smo u radosti. Dakle, raduj se, kliči i pjevaj. Kada pričamo drugima, radovali su se, slavili su riječ Božje, a mi se ispunjamo radošću i ispunjamo se Duhom Svetim. Sada ćemo pročitati čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Reče Isus svojim učenicima: da ste upoznali mene i Oca biste moga upoznali. Od sada ga i poznajete i vidjeli ste ga. Kaže mu Filip: Gospodine, pokaže nam Oca i dosta nam je. Na to će mu Isus: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaš. Tko je vidio mene, vidio je i Oca. Kako ti onda kažeš pokaže nam Oca? Ne vjeruješ li da sam ja u Ocu i Otac u meni? Riječi koje vam govorim od sebe ne govorim. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Vjerujte mi, ja sam u Ocu i Otac u meni. Ako ne inače, zbog samih djela vjerujte. Zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim i veća će od njih činiti, jer ja odlazim Ocu. I što god zaištete u moje ime, učinit ću da se proslavi Otac u Sinu. Ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Riječ Gospodnja. Braće i sestre, zaustavite video, pročitajte Evanđelje, osluhnite što vama progovara ova riječ. Da ste upoznali mene i Oca biste moga upoznali. Evo, vidimo, ako ćemo čitati Evanđelje, upoznati Isusa, da ćemo mi u stvari upoznati Boga. Upoznajemo Boga u jednom novom svjetlu, prisutnoga Boga, prisutnoga među ljudima, Boga koji govori puno o ljubavi, o vjernosti, o predanju, o milosrđu. Takvog Boga upoznajemo. Pa evo, gledajmo čitajući ovu remu, prihvaćajući ovu remu, da ste upoznali mene i Oca biste moga upoznali. Čitajmo Evanđelje na drugačiji način, tako da ja želim upoznati Isusa, odnosno Boga. Želim upoznati Boga. Tko je vidio mene, vidio je i Oca.
Vidimo, ova rema meni govori koliko je jednostavno u stvari upoznati Boga, vidjeti Boga. Jer nama je, vjerojatno većini nas je relativno lako doći u prisutnost Isusa Krista. Neki dolaze lako i Ocu, ali uvijek se pitamo što je Bog je duh. Teško nam je predočiti Boga. Vidimo kako nam Bog olakšava. Tko je vidio mene, vidio je i Oca. Dakle, ja boraveći u prisustvu Isusa Krista, ja u stvari vidim i Oca. Ja sam u stvari u prisustvu Boga, samoga Boga, Oca nebeskoga. Radujmo se zbog ove jednostavnosti, pristupačnosti Boga Oca i mogućnosti da možemo biti u njegovoj neposrednoj blizini po našoj volji. Dakle, kada ja odlučim da ću pročitati Sveto pismo, ući u meditaciju, ja ulazim u prisutnost Isusa Krista i ja ulazim u prisutnost Boga. Koliko je pristupačan, blizu. Riječi koje vam govorim od sebe ne govorim. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. To je definitivno nešto što i ja duboko mislim. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Braće i sestre, pokušajte ovu remu uzeti da protka vaše misli, vaše namjere, vaš stil života. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Dakle, ništa nije moje. Što god činim na slavu Božju i znam da to Bog čini kroz mene. Sve što činim, svaki moj rad je u stvari Bog. I zato dajem slavu Bogu. I Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Vidimo koliko je divno hodati u Božjoj volji, osluškivati Božji glas, jer na taj način mi omogućavamo Bogu da kroz nas čini djela svoja, da djeluje kroz nas. Dakle, dajmo potpuno svoju volju, podložimo svoju volju Božjoj volji, da On može činiti kroz nas. I nemojmo se toga bojati, jer ono što donosi taj rad, ono što donosi ta odluka jest radost. Dakle, radovanje, slavljenje Božje riječi, naše radovanje i ispunjenost Duhom Svetim. Znači, ispunjamo se radošću i Duhom Svetim kada to učinimo, kada se prepustimo Ocu koji prebiva u svakome od nas da čini djela svoja. Sve dobro što činiš zato jer Otac nebeski koji je u tvojoj nutrini, koji prebiva u tebi, čini djela svoja. I sve je jadno, površno i kratkoga sjaja i kratke radosti što činimo po svome, što činimo u duhu ovoga svijeta. Zbog samih djela vjerujte. Dakle, braće i sestre, uvjeravajmo se da Bog čini upravo zbog djela koja činimo. Ono što činimo u Božjem glasu, u Božje riječi, u Božjem zakonu, vidimo kakva su ta djela, pa zbog tih djela vjerujemo da Bog Otac jest u Isusu Kristu, odnosno u svakome od nas i da činimo djela njegova, odnosno On čini kroz nas djela svoja i vidimo djela koja činimo u svjetovnom mentalitetu i svjetovnom duhu, kakva su ta djela, pa vjeruj onda, odnosno odluči se prema tim plodovima. Želiš li ići za plodovima straha, taštine, kontrole, samovolje ili želiš ići za radošću i ispunjenošću Duhom Svetim, divnim djelima koje Bog čini kroz nas. Tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim i veća će od njih činiti jer ja odlazim Ocu. Braće i sestre, vidimo koliko je snažna vjera, naša vjera, čitajući ovu remu i možemo jedino otvoriti se Božjoj volji, Božjem glasu u nama i dozvoliti da Bog djeluje kroz nas, jer tada će rasti u nama naša vjera kada vidimo kako se Bog proslavljao kroz te situacije u kojima smo bili i tada ćemo moći činiti veća djela nego što je sam Isus činio jer On odlazi Ocu.
Prepustimo se Bogu. Prepustimo se djelovanju Duha Svetoga kroz nas. Činit ćemo i veća djela, braće i sestre. Ali vjerujemo, svaki dan, malo po malo, rastimo u vjeri, ispunjamo se Duhom Svetim ako ćemo korak po korak hodati u Božjem duhu, hodati u skladu sa njegovim glasom, sa Božjom riječju i Božjim zakonom. Što god zaištete u moje ime, učinit ću da se proslavi Otac u Sinu. Što god zaištete u moje ime, učinit ću. Evo, braće i sestre, vidimo i kako nam je činiti. Ištimo za svaku potrebu svoju ili svojih bližnjih u ime Isusovo. Da se proslavi Otac kroz Isusa Krista u našoj molitvi, u našoj stvari, u našoj potrebi u kojoj jesmo. Ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Evo, braće i sestre, samo je potrebna vjera. Potrebno je da, čitajući ovu riječ, jednostavno povjerujemo. Da vjerujemo ovome što piše i da dozvolim da Duh djeluje kroz mene. I da Duh boravi u meni, da se ja sjedinjujem s tim Duhom tako što prepuštam njemu vodstvo. Podlažem svoju volju njegovoj. Tako što neću sebi pripisivati zasluge, nego ću reći: Otac koji prebiva u meni čini djela svoja, ne ja. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Uđimo u prisutnost Isusa Krista. Vidimo Isusa kako stoji nasuprot nas. Svoje ruke polaže na tvoja ramena. Gledate u oči i govori: Otac koji prebiva u tebi čini djela svoja. Zagledaj se sada u Isusa Krista. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Koliko ja dozvoljavam Ocu da čini djela svoja. Koliko ja činim svoja djela. Umišljam da ja znam koliko je bolje, što je bolje za mene. Koliko moj Bog čini djela svoja kroz mene. Koliko je Bog htio činiti, a ja sam bila stisnuta u nepovjerenju. Ja sam bila tvrdoglava. Ja sam mislila da imam bolju ideju. Isus ti ponavlja: Otac koji prebiva u tebi čini djela svoja. Odbaci od sebe samovolju i reci: Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Odbaci strah. Samo skini sa sebe strah. Gledaj u Isusa i reci: Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Odbaci taštinu, uspoređivanje, želju za moći, za slavom, za novcem. Odbaci. Pogledaj u Isusa i reci: Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Potpuno ogoljeni od duha ovoga svijeta, mi se ispunjamo Duhom Svetim. Ispunjamo se radošću, snagom Duha Svetoga. Otac koji prebiva u meni doista čini djela svoja. Zaustavite video, ostanite u prisutnosti Isusa Krista, ostanite u ovoj rečenici. Dozvolite neka svaki atom vašeg tijela izgovori, dozvoli da Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Sada uđimo u molitvu po 5 točaka. Prva točka je zahvaljivanje. Braće i sestre, zahvaljujmo. Hvala ti, Gospodine Bože, na novom danu, na daru života.
Hvala ti što me toliko silno ljubiš, što me privlačiš k sebi, što me poučavaš i danas govoriš mi, što mi prorokuješ kroz Božju riječ, kroz svoju riječ, kroz Sveto pismo. Hvala ti. Hvala ti što brineš o svakoj moje potrebi, što mi daješ krov nad glavom, što si na izvorima mojih prihoda. Hvala ti, Oče nebeski. Hvala ti što ti je važna svaka moja potreba. Hvala ti što mi daješ brojne blagoslove svaki dan. Prisjeti se, brate i sestro, blagoslova koje ti Gospodin daje. Svakog blagoslova prisjeti se. Imenuj ga. Hvala ti za svako dobro koje smo učinili. Znači svako za sebe, nek promisli koje dobro si učinio, učinila. Hvala ti za svako dobro koje su drugi meni učinili. Sjeti se, imenuj svako dobro koje su tebi drugi učinili. Hvala ti za sve dobro što sam doživio, doživjela. Sjetite se lijepih doživljaja ovih dana. Zahvaljujte Gospodinu. Zahvaljujte, braće i sestre, zaustavite video, a mi idemo na sljedeću točku koja je pokajanje. Kajem se, Gospodine Bože, zbog svakog mojeg grijeha, zbog moje samovolje, zbog mojih strahova, zbog moje taštine, zbog moje želje za moći, da budem bolja od drugih, da budem uspješnija, da ja kontroliram situacije, da situacije i život budu onako kako ja hoću. Kajem se zbog toga. Kajem se što želim slavu, moć, a ne tebe i vršiti volju tvoju. Kajem se zbog moje oholosti, škrtosti, ljenosti, bluda, zavisti. Kajem se. Neumjerenosti u jelu i piću, srditosti. Kajem se kada sam bilo koga ili bilo što stavila na tvoje mjesto, oprosti mi. Braće i sestre, predajmo sada Isusu svoja srca. Dajem ti sada, Isuse, svoje srce. Vidi ga koliko je izranjeno ranama od najranijeg djetinjstva, išibano je grijesima. Primi, Isuse, moje srce, uroni ga u svoju predragocjenu krv. Ispuni svojom predragocjenom krvlju svaku pukotinu mojega srca. Hvala ti, Isuse. Hvala ti što ga iscijeljuješ. Zahvaljujte Gospodinu, braće i sestre. Iskreno se pokajte za svaki svoj grijeh. Priznajte svoj grijeh. Pokajte se. Pokajanje podrazumijeva da ćemo nešto promijeniti u svome životu, da ne griješimo ponovo. Odimo na ispovjed. Odite, braće i sestre, u župu u kojoj možete dobiti potpuni oprost. Iskoristimo jubilarnu godinu u kojoj upravo jesmo. Možete dobiti potpuni oprost za sebe ili za nekog pokojnog. Evo, braće i sestre, učinite ispit savjesti, a mi idemo sada na posvećenje. Posvećujem ti, Gospodine, sebe. Posveti me, Gospodine, jer si ti svet. Ja ti posvećujem svu sebe, svoje oči, svoje uši, svoja usta, svoj svoje srce, svoje ruke, svoje noge, sve svoje talente, svoj dan, svoj život, sve tebi posvećujem. Svoju volju podlažem tvojoj volji. Ja ti posvećujem i svoje bližnje, svoga muža, svoju ženu, svoju djecu, svoju braću, sestre, prijatelje. Svako koga ću sresti danas, ja ga tebi posvećujem. Posvećujem ti svoje suradnike, svaku osobu s kojom surađujem, ja je tebi, Gospodine, posvećujem. Zaustavite video, posvetite, imenujte sve i svakoga koga posvećujete. Sve ono što je vrijedno u vašim životima, posvetite Gospodinu. Sljedeća točka je molitva. Molim te, Gospodine Bože, da vršim volju tvoju. Pomozi mi u tome. Daj mi snagu da je vršim. Daj mi mudrost da čujem tvoj glas. Da znam što je tvoja volja. Pomozi mi u tome, Gospodine. Dalje, kada molimo za milost, molimo u zahvalnosti kao da smo primili. Ako molimo za odnos u braku, zahvaljujemo za svog bračnog para. Recimo, hvala ti, Gospodine, za mojega para. Hvala ti
što se naš odnos iz temelja promijenio, što si ti u središtu našeg odnosa, što si ti dao milost da mi počnemo osluškivati jedno drugo, počinjemo odgovarati na potrebe jedno drugoga, radujemo se jedno drugome, pružamo vjernost jedno drugome, sigurnost. Možemo biti baš takvi kakvi jesmo, prihvaćeni jedno od drugoga. Hvala ti, Gospodine, što obnavljaš naš odnos, naše izranjenosti, što sada upravo naša izranjena srca u našem braku, rane koje su nanešene u našem braku sada iscijeljuju, što opraštamo jedno drugome. Radujemo se tebi, tvojoj ljubavi, tvojoj blizini, što gledamo kako biti sveti jedno drugo, korigiramo u tome, potičemo u tome, vodimo jedno drugo upravo u tvoju nebesku domovinu. Hvala ti, Gospodine, na tome. Radujem ti se, Gospodine, radujem se svakome jutru i našem odnosu, jer si ti sada u središtu našeg odnosa, jer je tvojim milosrđem naš odnos potpuno promijenjen. Hvala ti na tome, Gospodine. Evo, braće i sestre, na isti način molite za bilo koju potrebu koju imate. Zaustavite video, nastavite moliti, a mi idemo sada u ratničku molitvu. Zazovimo Duha Svetoga, dođi Duše Sveti, ispuni svaku osobu koja ovo sada gleda, ovaj video, koja moli sada, ispuni Duše Sveti svojom prisutnošću, svojom snagom, svojom mudrošću, svojim znanjem. Strahom Božjim ispuni Duše Sveti svaku dušu, svakoga od nas. Djeluj kroz nas, Duše Sveti, mi ti se prepuštamo da ti djeluješ, da raste tvoja prisutnost u nama i radost, tvoja radost. Molimo o jezicima. Parhata katarahatarana shagaragadaranija talalahala tarakatarana pagarahatarane tarakatarana orabalalala shia tarakatarana parhatarane orabalalala shia takatarakatarane tarahatarania aragadarana palahale parakataranai. Slavimo te, Duše Sveti, odrecimo se u ime Isusovo. Odričem se duha samovolje, duha kontrole, odričem se duha straha, odričem se duha taštine, duha moći, duha manipulacije, novca. Odričem se u ime Isusovo. Odričem se duha srama, krivnje, odričem se duha nepraštanja, odričem se duha nevjere, odričem se duha okultizma, odričem se duha bolesti, duha depresije, duha tjeskobe, odričem se duha bluda, pornografije, odričem se duha nemoći, duha ljenosti, odričem se duha nemoći, ovisnosti, odričem se duha bijesa, odričem se duha smušenosti u svetoj moćnoj Isusovo ime. Neka je prekinut svaki utjecaj zloga nad tobom, nad tvojom obitelji. Neka je prekinuto svako generacijsko prokletstvo u svetoj moćno Isusovo ime. Svaki urok, čaranje, vještičarenje, svaka magija, neka su Isusovo sveto ime sada prekinuti. Neka odstupi od tebe duh okultizma, neka odstupi od tebe duh nepraštanja, neka odstupi od tebe duh srama, krivnje, samovolje, taštine, straha, neka odstupi od tebe duh bolesti, duh depresije, duh tjeskobe, duh smrti, duh suicidalnih misli, prisilnih misli, kompulzija, neka odstupi od tebe u ime Isusova, neka odstupi od tebe duh bluda, pornografije, samozadovoljavanja, homoseksualnosti, nevjere. U svetoj i moćnoj Isusovo ime primi oslobođenje. Neka odstupi od tebe sada duh nemoći, duh ljenosti. Neka odstupi od tebe duh smušenosti, duh drijemeža. Neka odstupi od tebe duh ovisnosti, navezanosti, duh bijesa. U svetoj moćnoj Isusovo ime neka sada odstupi. Neka odstupi od tebe duh komunizma, duh religioznosti. U svetoj moćnoj Isusovo ime budi rođena u duhu svetome. Razbijam sada pečat autoriteta da nisi vrijedan, željen, potreban. U ime Isusovo primi oslobođenje. Razbijam pečat neženstva. U ime Isusovo primi oslobođenje. Prikažemo Gospodinu sada svoje bolesti. Stavi ruku na mjesto gdje te boli i pusti
snazi, moći Duha Svetoga da djeluje sada kroz ovu našu molitvu. Proglašavam tvoje ozdravljenje. Proglašavam ozdravljenje od svakog tumora, od svakoga raka. Proglašavam ozdravljenje tvojih očiju. Proglašavam ozdravljenje tvojeg ramena. Proglašavam ozdravljenje tvoga srca. Primi ozdravljenje u ime Isusovo, raduj se u Gospodinu. Proglašavam ozdravljenje tvojih pluća. Tvojih nogu, tvojih ruku. Primi ozdravljenje u ime Isusovo. Tvoje stopalo ozdravlja u sveto i moćno Isusovo ime. Raduj se u Gospodinu. Proglašavam ozdravljenje od raka limfnih čvorova. Primi ozdravljenje u ime Isusovo. Proglašavam ozdravljenje od raka krvi. Proglašavam ozdravljenje od bolesti križa. Raduj se, svjedoči svoje ozdravljenje. Tvoja križa ozdravljaju sada. Tvoja kralježnica ozdravlja u sveto i moćno Isusovo ime. Proglašavam ozdravljenje tvoje glave, tvojega mozga, tvoje štitnjače, gušterače, jetre. Tvoj želudac ozdravlja u ime Isusovo, tvoja crijeva ozdravljaju, raduj se u Gospodinu, primi ozdravljenje u ime Isusovo. Tvoji bubrezi ozdravljaju. Proglašavam ozdravljenje tvoga mokračnog mjehura. Proglašavam ozdravljenje tvoje maternice, tvojih jajnika, tvojih grudi. Sestro, primi ozdravljenje u ime Isusovo. Proglašavam ozdravljenje tvojih testisa, tvoje prostate. Brate, primi ozdravljenje u sveto i moćno Isusovo ime. Proglašavam ozdravljenje od tvoje kožne bolesti. Primi ozdravljenje u ime Isusovo. Evo, braće i sestre, na kraju zapovjedimo svakom zlom duhu koji priječi da hodamo putem Isusa Krista, putem kojim nam je ići, koji nam daje smisao našem životu. Recimo, duše bluda, izlazi iz mene van. Odlazi pod nož Isusova križa, u ime Isusovo ja primam sada oslobođenje. Duše smrti, van iz mene. Suicidalne misli, van iz mene. Odlazi pod nož Isusova križa, u ime Isusova ja sada primam oslobođenje. Duše bolesti, izlazi iz mene van. Odlazi pod nož Isusova križa, u Isusovo ime ja primam oslobođenje. Duše ovisnosti, van iz mene, iz moje kuće, moje obitelji, u ime Isusova ja primam oslobođenje. Nastavite moliti na isti način, braće i sestre. Hodajmo u Gospodinu. Osvijestimo da Bog čini svoja djela kroz nas. Slavimo Gospodina, nosimo svjetlost drugima, ostanimo u Božjem blagoslovu. Do sutra.